Navijači Hajduka, pripremite se, jer današnja vijest će pogoditi srca svih nas. Ako ste jedan od onih koji intenzivno žive svaki trenutak našeg Hajduka, onda će vas ova novost ostaviti bez daha. Naš dragi Dario Melnjak, jedan od stupova tima, koji se nedavno vratio na teren nakon herojske rehabilitacije, na meti je velikog kluba iz La Lige. Tako je, ekipa, Espanjol je napravio primamljivu ponudu i šansa da izgubimo našeg dragulja je stvarna. Prisjetimo se, Melnjak je pretrpio tešku ozljedu prednjih križnih ligamenata tijekom 13. runde Supersport HNL protiv Slaven Belupa, što je rezultiralo dugim izbivanjem s terena i doprinijelo vrtoglavom padu u izvedbi Hajduka u drugoj polovici sezone. No, nakon više od 250 dana intenzivne i bolne rehabilitacije, vratio se jači i odlučniji, spreman ponovno zasjati u dresu Hajduka. A sada, kad smo mislili da ćemo konačno imati našeg ratnika u punoj snazi, dolazi ova ponuda od Espanjola. Melnjak je u nedavnom intervju otkrio da je zadovoljan ponudom. Spomenuo je da bi igranje u La Ligi bilo važan trenutak u njegovoj karijeri, budući da još nije imao priliku igrati u jednoj od pet najvećih europskih liga. S više od 30 godina, ovo može biti jedinstvena prilika za njega da dokaže svoju vrijednost na još većoj sceni. Budimo iskreni, tko ne bi volio vidjeti našeg Melnjaka kako se suočava s gigantima poput Barcelone i Real Madrida? Bilo bi nevjerojatno za njega, ali što je s nama, navijačima Hajduka? Kako ćemo bez našeg pouzdanog lijevog beka? Bivši sportski direktor Hajduka, Mindaugas Nikoličius, već je otkrio da je prošle godine bila ponuda od Espanjola, ali tada nije bila zanimljiva za klub. Sada, s Melnjakom natrag u punoj formi, situacija bi mogla biti drugačija. A Gennaro Gattuso, naš trener, koji donosi novu disciplinu u tim, kako će se nositi s ovim mogućim odlaskom? Navijači, ova situacija nas sve ostavlja u neizvjesnosti. Ponuda još nije službena, ali mogućnost da izgubimo tako važnog igrača visi u zraku i uzdrmava sva crno-bijela srca. Stoga, ne propustite ni jednu vijest o ovom bombastičnom transferu. Ostanite povezani s našim kanalom, pretplatite se i aktivirajte zvono kako biste primali sve novosti iz prve ruke. Pratimo zajedno svaki korak ove priče i navijajmo za najbolje, za Melnjaka i naš Hajduk. Što mislite o ovom mogućem odlasku Melnjaka? Treba li prihvatiti ovu ponudu i okušati sreću u La Ligi ili ostati i nastaviti borbu s našim Hajdukom? Ostavite svoj komentar i sudjelujte u ovoj žestokoj raspravi. Pokažimo da su navijači Hajduka ujedinjeni, bez obzira na sve. Forza, Hajduk. Zajedno smo na ovom putovanju uvijek vjerujući u najbolje za naš tim.